Svijet se ubrzano povezuje. Suvremeno industrijsko društvo se pretvara u informacijsko. Tehnološke promjene ubrzavaju se iz dana u dan. Globalizacija je postala naša svakodnevica. Kapital je globalan. Tržište je globalno. Gospodarsko carstvo postaje globalno. Stara birokratska tvrtka je mrtva, a korporacije se oblikuju na posve nov način. Na scenu stupaju tvrtke koje svoju vjeru u uspjeh polažu upravo na brzini, snazi, timskom radu i mašti. Kao u sportu, vjeruju u sebe, spremne su na odricanja, ne boje se natjecanja, nego ga upravo i traže. Ne stvaraju za mala mikrotržišta, nego za jedinstveno globalno tržište. Pojam izvoza prestaje biti retorički dekor političara i postaje osnovni uvjet za opstanak, a oni koje smo prije poznavali kao izvoznike postaju jedini preživjeli na globalnoj gospodarskoj sceni. Nove tvrtke su dinamične, uporne, inovativne i prilagodljive. One mogu odgovoriti na nove zahtjeve tržišta, ali i oduprijeti se konkurenciji. U novom svijetu vladaju zakoni prirodnog odabira. Preživjeti će najmudriji, najjači i najsposobniji. Izvoz je postao svjetonazor poslovnog uspjeha. Koliko je svjetska trgovina rapidno narasla pokazuje i podatak da je vrijednost samo jednog jedinog tjedna vanjske trgovine u 2004. godini jednak cjelokupnoj vanjskoj trgovini čitave 1964. godine. Odlučujući čimbenik proizvodnje postaje čovjek, odnosno njegovo znanje. Uspjeh više nije vezan za ulaganja u materijalno, nego za ulaganje u znanje. Iako je nekima imitacija još uvijek dovoljna, pa imitatori trenutno mogu i nadjačati istinske inovatore. Inovatori dugoročno izlaze kao pobjednici. Originalnost i mašta postaju vredniji nego ikad. Sposobni i talentirani pojedinci su ti koji strastveno plešu sa uspjehom. Znanje je moć. No, mnogi menadžeri se iz navike ponašaju kao da su kapital i jeftina radna snaga još uvijek najvažniji faktori proizvodnje, iako su pravi izvori konkurentne prednosti postali intelektualni kapital i posebne vještine. Tvrtke koje vode takvi dinosaurus menadžeri jednostavno moraju doživjeti sudbinu dinosaurusa. U takvom svijetu nesmiljene borbe država može izuzetno olakšati svojim tvrtkama. Ako ulogu tvrtke zamislimo kao napad nogometnog tima, država bi mogla imati ulogu obrane i veznog reda. Njezin zadatak bi tada bio čuvati naš gol od napada protivnika i istovremeno graditi akciju i nabacivati loptu u napad. Znači, svojim djelovanjem trebala bi štititi naš 16-terac od opasnih ulazaka protivničkih napadača, to jest stranaca, a raznim državnim poticajima i stavljanjem svojih službi na raspolaganje tvrtkama. Omogućavati njihov prodor prema protivničkom golu, to jest izvozu na svjetska tržišta. Ukoliko se lopta vrti u dodavanju između obrane i golmana ili između ministarstava i raznih službi, nema teoretske vjerojatnosti niti da organiziramo napad. Ali zato postoji veliki rizik da nama protivnički napadač oduzme loptu i zabije nam gol. Ipak, nogomet je samo igra na travnatom terenu, dok poslovanje na svjetskom tržištu je puno više od toga. Ono je borba. U toj borbi vladaju vukovi, a tko ne može trčati sa vukovima, može im biti samo hrana. Istovremeno moramo biti svjesni da je ova zemlja domovina mnogih svjetskih, tehničkih i gospodarskih inovacija. Mnogi preduvjeti već postoje, na nama je da ih pretvorimo u rezultate. Uspjeh može nositi etiketu.